Evo, ja se srdačno pozdravljam, zahvaljujem se što ste se odazvali ovoj konferenciji za medije. Naime, prošli tjedan je Odbor za ravnopravnost spolova na svojoj sjednici raspravljao i o mom prijedlogu da se u saborsku proceduru uvrsti točka, laički rečeno, deratifikacija Istanbulske konvencije. Hrvatska vlada je odbila taj moj prijedlog zakona i odbor je podržao mišljenje hrvatske vlade. Točnije, prijedlog zakona glasi Zakon o prestanku važenja Zakona o potvrđivanju Konvencije Vijeća Europe o sprječavanju nasilja nad ženama i nasilja u obitelji. Ja sam to obrazložit ću u 2-3 minute ukratko. Naime, kada se Istanbulska konvencija 2018. godine donosila u Hrvatskom saboru, ona izazvala burne reakcije, ali argumenti, pod navodnicima, oni koji su glasali za donošenje Istanbulske konvencije su bili ti da će ona spriječiti i umanjiti nasilje nad ženama. Nažalost, statistički podaci su u potpunosti drugačiji. Došlo je do povećanja prvenstveno u zadnjih nekoliko godina najgore kaznenog djela, a to je ubojstva žena u odnosu na razdoblje kada je donesena sama Istanbulska konvencija. I upravo zbog svega toga, s obzirom da ta Istanbulska nije uspjela zaštititi žene od daljnjeg nasilja, je Hrvatski sabor u prošlom sazivu u izmjenama i dopunama kaznenog zakona izglasao femicid kao zasebno kazneno djelo sa, znači, zasebnim i većim kaznama nego što je to bilo do sada. Jedino što je Istanbulska konvencija uspjela napraviti, a to je da je to prvi službeni dokument Hrvatskog sabora gdje se pojavljuje pojam roda i da je ona otvorila vrata toj rodnoj ideologiji, što se kasnije moglo vidjeti i u crtanim filmovima koji se pojavljivali u odgojno-obrazovnom programu Hrvatske radiotelevizije, koji su bili rodno obojani, koji su bili javno dostupni djeci u 2 sata poslije podne. Ta rodna ideologija se mogla možda i najbolje vidjeti u pokušaju uvođenja rodnih studija, gdje jedan od kolegija je takozvana queer lingvistika. Ta queer teorija jasno daje do znanja da vi danas možete se obući u žensku košulju, bluzu i reći da ste žena. Sutra ćete obući muško odijelo pa ćete reći da ste muško i želite da vas se tako oslovljava, preko sutra nešto deseto. I to je nama jednostavno neprihvatljivo, iako ti rodni studiji su samo trenutno odgođeni zbog proceduralne greške samog Filozofskog fakulteta. Stoga, evo, želim najaviti da ovaj tjedan krećem sa prikupljanjem potpisa saborskih zastupnika za deratifikaciju Istanbulske konvencije. Očekujem da će, evo, kolege iz Mosta dati potporu, naravno kolega Jurčević, razgovarat ću i sa kolegicom i kolegom Raspudić, sa još nekim kolegama, ali ono što je jako bitno, očekujem da će i kolege iz Domovinskog pokreta podržati ovu inicijativu, jer upravo im je to bio glavni uvjet za ulazak u neku postizbornu koaliciju, a to je deratifikacija Istanbulske konvencije i borba protiv rodne ideologije. Uvjeren sam, evo, da će držati do onih svojih predizbornih, bar najbitnijih obećanja i da će dati potporu ovoj inicijativi i da ćemo imati potrebit broj, a to je minimalno tih 16 potpisa kako bi mogli uvrstiti ovaj prijedlog zakona na dnevni red. Evo.